Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Vrijeme je za dnevnik kanala RI u kojem večeras donosimo. Stiže pogoršanje vremena. Meteorolozi za večeras najavljuju niže temperature pa i snijeg nošen burom u priobalju. Dosta će biti nepredvidivo i očekujemo da bi moglo biti padalina snijega, ali i jake bure. Niske temperature stvaraju veliki problem i u azilu za pse. Apeliraju na građane da pruže dom ili bar privremeni smještaj psima. Iz razloga što su nama ovdje otvoreni boksevi i jednostavno ne možemo ih dovoljno zaštititi bez obzira na kućice, dekice, sve što radimo za njih, to nije dovoljna zaštita od hladne zime. Tradicionalna maškarana manifestacija Relipar iz Bakar odlazi u povijest. Razlog je alkohol i tužba. Moram stvarno reći da ne da mi žao, nego stvarno sam tužan da se tako jedna od najboljih manifestacija u našem karnevalu ukinula. TikToker iz Gerova Antonio Milošević, poznatiji kao Tuna Fasader, nominiran je za najTikTok lice godine. Ja sam instalirao TikTok konkretno 31.4.2022. a nominiran sam za lice godine za kompletnu godinu, tako da malo mi je to wow. Nogometaši Rijeke u subotu gostuju kod Osijeka. Konačno kreće, ja. Vrijeme sutra umjereno do pretežno oblačno, mjestimice s oborinama. Puhaće olujna bura koja će snijeg nositi i do obale. U Gorskom kotaru pada snijeg, no ceste su trenutno potpuno prohodne. Meteorolozi za večeras najavljuju niže temperature pa i snijeg nošen burom u priobalju. Iz nadležnih službi poručuju kako su spremni za bilo kakav scenarij, a raspoložive snage od jutra su na terenu. Od početka tjedna u Gorskom kotaru palo je 10 cm snijega, negdje više, negdje manje, ali i kiše koja ga je otopila. Od sinoć snijeg ponovno pada i prema prognozama padat će danima. Pred večer se očekuje da bi moglo ponovo krenuti sa padalinama kroz noć, tako da kažem, očekujemo sad i u narednom periodu kroz ovih par dana još nešto padalina. Za sad je nešto u najavi, tamo ponedjeljak, utorak da bi moglo biti malo značajnijih padalina, tako da, kažem, spremni jesmo i sad treba to odraditi. Trenutno su ceste potpuno prohodne i tako bi se stanje trebalo zadržati najranije do kasnih večernjih sati. Dosta će biti nepredvidivo i očekujemo da bi moglo biti padalina snijega, ali i jake bure na dionici. Koliko je vaših ljudi danas bilo na terenu? Pa evo, što se tiče tehničke jedinice Delnice koja održava 50 km autoceste, bilo je 10 kamiona tijekom jutra na cesti dok su bili na snazi zimski uvjeti. Sve ceste na području Gorskog kotara su prohodne, na nekima, na mnogima još uvijek su na snazi zimski uvjeti. Neke dionice su već i, ajmo reći, ukinuti ti zimski uvjeti, odnosno prestali su postojati, tako da se na njima može normalno voziti bez nekakvih posebne opreme. Jel? Vozači su tijekom današnjeg dana bili oprezni. Nije bilo većih problema, evo, htio bih čak i pohvaliti vozače za razliku od prošlog puta, prošlih zimskih uvjeta kad smo imali jako puno nezgoda. Bilo je par, ajmo reći, teretnih vozila koji su ušli u dionice pod zabranom, ali kaže, nije to prouzročilo nekakve bitne probleme. U noći ni nema toliko prometa, tako da ajmo reći da je sve prošlo u koliko toliko najbolje mogućem redu. Vozači se pozivaju na povećani oprez tijekom narednog perioda. Svakako, ako kreću na put kroz Gorski kotar, da kreću spremni, odnosno da koriste zimsku opremu. Oni koji nisu vični ili imaju određenu averziju prema snijegu, svakako odgode put. Što se tiče ceste, ona će uvijek biti prohodna, međutim, opet ponovit ću, bez zimske opreme nije se što spremati na put kroz Gorski kotar. Za ljubitelje zimskih aktivnosti ovo su sjajne vijesti, ali ovakvi vremenski uvjeti donose brojne probleme u prometu, osobito za one vozače koji nemaju zimsku opremu. Iz Policijske uprave Primorsko-goranske upozoravaju vozače na maksimalan oprez na cestama, pogotovo u jutarnjim i večernjim satima, te da obrate pozornost izvan naselja i na neočekivanu pojavu životinja.
Niske temperature stvaraju veliki problem i u azilu za pse. Sljedeći tjedan temperature će ići ispod nule, što kod kratkodlakih pasa, a pogotovo štenaca, može izazvati hipotermiju. Iz azila šalju apel za udomljavanjem ili privremenim smještajem. Mnogi ljudi misle da psi, zbog krzna koji ih štiti, ne trebaju tijekom zime provoditi vrijeme ispod dekice ili na toplom. Ovisi o pasmini, ali temperature između minus 1 i 4 predstavljaju opasnost za male i srednje pse. S druge strane, veliki psi su ugroženi na temperaturama između minus 6 i 1. Od sutra nas očekuju temperature ispod nule, zbog čega iz riječkog azila šalju apel. Najosjetljiviji su oni koji su kratkodlaki i koji su stariji psi i manji psi. Iz razloga što su nama ovdje otvoreni boksevi i jednostavno ne možemo ih dovoljno zaštititi bez obzira na kućice, dekice, sve što radimo za njih, to nije dovoljna zaštita od hladne zime koja evo je ovih dana u najavi. Ukoliko ne postoji mogućnost trajnog udomljavanja, pse se može primiti na privremeni smještaj, jer hladnoća, pogotovo starije pse, nažalost, može ubiti. Jedan od najugroženijih pasa u azilu je Dijana. Vrlo je plaha, kao što vidite. Vrlo je plaha, vrlo teško se evo prilagođava na nekakve nove okoline i na nove ljude, ali ja mislim da Dijana nije zaslužila dočekati kraj svog života u azilu. Gina i Gino, majka i sin, koji su nas veselo pozdravili čim smo stigli, udomljavaju se skupa. Gina je evo kratkodlaka i starija i znači njoj je i hladno zato što je kratke dlake i zato što je starija i svakako bismo željeli da Gina ovu zimu više ne dočeka u našem azilu. Ako pak ne možete osigurati dom psima, svejedno možete pomoći. Dekice, plahte, veliki ručnici, posebna hrana, pogotovo za starije pse i hrana za štence kojih imamo jako, jako puno ove godine. Štencima su prijeko potrebni privremeni smještaj. Briga za njih sasvim je drugačija, a u azil niti ne smiju dok se ne cijepe. Štenci su kao i bebe, znači više je potrebna njega i higijena. Nemaju oni potrebu za šetanjem, nemaju potrebu za izlascima, ali je bitno da čovjek može svakih, ne znam, nekoliko sati pružiti im obrok, da se može pobrinuti da su oni čisti, da im se zamijene plahtice na kojima oni spavaju. Za štence na privremenom smještaju sve će biti osigurano, a na društvenim mrežama Društva za zaštitu životinja Rijeka može se vidjeti koji psi čekaju svoj zauvijek dom. Maškarani autor Elipa Riz Bakar otišao je u povijest. Tradicionalna manifestacija ugašena je, kažu organizatori, zbog alkohola i tužbe jednog od sudionika. Reli je doživio 30 izdanja, a kroz njega su prošle na stotine sudionika. Maškarani autor Eli Paris Bakar otišao je u povijest. Moram stvarno reći da ne da mi žao, nego stvarno sam tužan da se tako jedna od najboljih manifestacija u našem karnevalu ukinula. Tradicionalna manifestacija koja se u 1990. godine održavala organizaciji Autokluba Rijeka je ugašena. Odluka je to upravnog odbora, a prvi razlog je alkohol. Nažalost, alkohol je sve prisutan u velikoj mjeri i jednostavno vi te osobe ne možete kontrolirati, odnosno mi smo vršili redovno alkotestiranje prije samog natjecanja, ali nažalost kroz dan, kako ljudi piju normalno, alkohol je tu jako prisutan, a vi nemate instrumente da to držite pod kontrolom. Drugi razlog je pravomoćna presuda donesena na štetu Autokluba Rijeka zbog događaja iz 2009. godine. Da je osoba koja je bila sudionikom maškaranog relija Paris Bakar 2009. godine podigla protiv nas tužbu kao organizatora, a stradala je u otvorenom prometu na našoj manifestaciji. I evo, nakon godina trajanja sudskog procesa, mi smo toj osobi morali platiti vrlo veliku odštetu. Specifičnost ovog autorelija je to što su svi sudionici i njihova vozila, kao i svi suci, morali biti maskirani, pokazujući svoju maštovitost i kreativnost. I te 90. godine poznati
hrvatski automobilist Tihomir Filipović nastupao je na pravom reliju Paris-Dakar i tih dana je meni faksom stizala izvješća dnevna, probila se ideja Paris naš, koji nije samo ona gostiona ili pizzerija, nego ono prostor, onaj kompletan područje na kojem se odvija i Dakar, Bakar, to je bila nekakva impresija. Iz godine u godinu manifestacija se sve više razvijala. Prve godine smo se skupljali, danas je to parkiralište, nekad su bili vrtovi, podno današnjeg Pariza na onom dijelu dolje gdje je boćalište. Dovoljno je bilo za tadašnji nekih 20-30 vozila. Zapravo i svi sudionici, to su bile tada skromne maske. Priča se pomalo širila, ljudi su ulagali daleko veći trud. Maškarani autoreli dožive ukupno 30 izdanja, a trenutno su od njega ostale samo uspomene. Možda se sjeća jedne zgodne gdje smo se vozili, bilo je negdje oko 2-3 stupnja, a na otvorenom auto smo bili pa su se tako lipo smrzli, ali i to je bilo dobro. Za karneval sve moraš pasati. Da je to bila stvarno jedna manifestacija koju je trebalo podržati, trebalo bi i dalje razgovarati, malo da se to ponovo vrati nazad. Zbog gašenja manifestacije nije svejedno niti njezinom idejnom začetniku. Nikad se ne zna što će se danas, sutra, možda neke nove generacije, pa će možda ponovo, ako se osmisli u toj istoj ili možda nekoj drugoj sredini, pa možda vrate. Mi inače sve volimo na retro vraćati, pa što ne bi postojalo jednog dana i retro Paris-Dakar. Učiteljica Martina Mašić, psihologinja Nada Kegalj i odgajateljica Nela Dundović su riječke ambasadorice odgoja i obrazovanja. Grad Rijeka im je za istaknuti rad u struci dodijelio priznanja. Godišnju nagradu ambasadori odgoja i obrazovanja grad Rijeka dodijelio je po četvrti put. Ovogodišnje ambasadorice su Martina Mašić, učiteljica razredne nastave iz osnovne škole Kantrida, Nela Dundović, odgajateljica iz dječjeg vrtića More, te Nada Kegalj, psihologinja iz osnovne škole Podmurvice. Uvijek tvrdim da radim najljepši posao na svijetu, pa ga ni ne smatram poslom, a još mi uz to i plaćaju. Tako da sam jako zadovoljna sa radom u školi, sa djecom, imam puno planova, a da sam netko, mijenjala bi školski sustav. Najveći izazov Nadi Kegalj predstavlja rad s darovitom djecom, dok učiteljima preporuča uvođenje više igre i zabave u nastavu, što je odavno usvojila druga ambasadorica, učiteljica razredne nastave Martina Mašić. Misle neki da je možda učiteljski posao lagan, ali nije. Težak je i odgovoran. Mi u stvari, naravno, zajedno sa roditeljima djece imamo najveću odgovornost. Osim što ih učimo čitati, pisati, računati, imamo onu najveću vrijednost i najveću stvar koju moramo, a to je od njih stvoriti dobre ljude. A taj posao započinju odgajatelji u vrtićima. Neli Dundović iz dječjeg vrtića More najveća je nagrada Dječji osmijeh, no ističe kako se pristup u radu s djecom s vremenom mijenja. Sama djeca su zahtjevnija, imaju veću širinu, veće znanje, veću dostupnost svih materijala, tako da je jako teško je odgajati djecu danas, puno teže nego prije. Ovogodišnje dobitnice posebno su se istaknule u odgojno-obrazovnom radu. Sve tri s djecom provode niz dodatnih aktivnosti, pri čemu je važno i njihovo cjeloživotno usavršavanje. Njihova uloga neprocjenjiva je u procesu prepoznavanja i razvoja potencijala sve djece, istaknula je prilikom dodjela priznanja zamjenica gradonačelnika Sandra Krpan. Doista vjerujemo da treba promovirati znanje, odgoj i obrazovanje u Republici Hrvatskoj, da je to upravo ono što će donijeti prosperitet Hrvatskoj, da bude jedna urođena, uljuđena, moderna država. Uz pisano priznanje, ovogodišnje riječke ambasadorice nagrađene su i novčanom nagradom u iznosu od 930 eura. Ponovno je raspisan javni poziv za predlaganje predsjednika i članova etičkog povjerenstva gradskog vijeća. Trajaće sve do 9. veljače. Etičko povjerenstvo gradskog vijeća je drugostupanjsko tijelo koje prati i nadzire primjeru kodeksa ponašanja članova gradskog vijeća grada Rijeke. Svrha je zapravo sprječavanje sukoba interesa u obnašanju javnih dužnosti članova gradskog vijeća, sprječavanje privatnih utjecaja na donošenje odluke o obnašanju naše časne dužnosti, jačanje integriteta gradskog vijeća, objektivnosti, nepristranosti. Predsjednika i četiri člana etičkog povjerenstva bira gradsko vijeće grada Rijeke na prijedlog odbora za izbor, imenovanja i razrješenja
na temelju javnog poziva. Mi smo imali krajem prošle godine raspisan poziv za izbor članova ovog etičkog povjerenstva. On je bio raspisan od 4. do 25. studenog i kao što ste čuli, etičko povjerenstvo ima predsjednika i 4 člana, javilo se svega 3 ljudi. Zato je javni poziv za predlaganje predsjednika i članova etičkog povjerenstva opet ponovljen. Zbog toga želim ovom presicom dodatno pozvati sve ugledne Riječanke i Riječane, predstavnike akademske zajednice, civilnog društva, da se jave na ovaj natječaj koji je otvoren s današnjim danom i prijave su moguće do 9. veljače ove godine. Članovi povjerenstva ne smiju biti predstavnici političkih stranaka, niti lista koje su bile na prošlim izborima. Nogometaši Rijeke u subotu gostuju kod Osijeka, te tako otvaraju seriju od 3 gostovanja. Subotnja utakmica bit će i službeni debi za Sergeja Kirovića na klupi bijelih. Vrijeme je za nogomet. Rezultate priprema i treninga Rijeka će ove subote pokazati na terenu i to u 18. kolu Supersport Hajnela protiv Osijeka. Konačno kreće. Duge pripreme. Uzeli smo se 7 tjedana iz razloga što smo mi htjeli malo više, jedan tjedan više vremena, što smo znali da će dolaziti igrači, da će odlaziti. Na pripremama se dobro radilo, ili kako kažu igrači... Što kaže Dilaver, ubijačina, ali dobro, ubijačina, da, ali dobro. Ja sam rekao bolje da oni kukaju nego mi. I sada više nema vremena za kukanje. U subotu se igra utakmica u Gradskom vrtu. Rijeku i Osijek dijele 15 bodova i 5 mjesta na ljestvici. A posljednjih 5 utakmica Rijeka nije zabila gol u Gradskom vrtu. To će nam sigurno biti prvi cilj. Ako mislimo nešto, moramo zabiti gol. Ova sad tradicija se nije pobjedlo u prvenstvu. Jedno se u kupu pobjedlo. Naravno, tradicija je tu da se ruši. Riječki vratar Nediljko Labrović poručuje kako je ekipa spremna za subotu. Mi s igračke strane jako smo zadovoljni treninzima, odnosom u momčadi, tako da zapravo spremni iščekujemo početak drugog dijela prvenstva. A tko će istrčati u Osijeku? Na to pitanje odgovor zna samo trener, a on ga danas nije htio podijeliti s novinarima. Bio bi lud, jel? Zato što se sve prati danas, ali manje više znamo sve, kao što sam rekao već prije, ima uvijek 13-14 imena koji su u najužoj kombinaciji sad stvari nekakvog i mog osjećaja u taj dan. Pošto se ja znam probuditi ujutro na dan utakmice pa promijeniti dvojicu. Ono što sigurno veseli je, po riječima trenera, atmosfera na Rujevici. Nakon niza loših rezultata sada je to jedna nova Rijeka, barem po imenima. Atmosfera u momčadi je sad na jako dobrom nivou zato što se jako dobro trenira. Tako da... Mislim da sa jednom pozitivnom atmosferom ulazimo u utakmicu za 2 dana. Utakmica Osijek-Rijeka igra se u subotu 21. siječnja u 15 sati. Za nastavak prvenstva pripremaju se Orijent i Opatija, koji su jučer odigrali prijateljsku utakmicu na stadionu Robert Komen na Podmurvicama. Igralište Roberta Komena na Podmurvicama. Kiša i hladnoća, ali odličan nogomet. Crveni bolji u prvom poluvremenu, crno-bijeli znatno efikasniji u nastavku, a na kraju pripremna utakmica Orijent Opatija 5-2 za Opatiju. Igralo se u jakom ritmu, vidjeli smo puno dinamike i duela, odličnih poteza i 7 golova. Orijent i Opatija uvijek oduševe u izravnim duelima, pa makar to bile i zimske, prijateljske utakmice. Poveli su Krimečani u 17. Monjac je asistent, a Filip Zrilić strijelac za vodstvo Orijenta 1-0. Budičin na raspolaganju nije imao Tadejevića, Ivančića, Črnka i Švrljugu. Bogolin je bio bez Pejanovića, Glibe i Adžaija, a oba su šefa struke u drugom dijelu napravili brojne promjene. Ispalo je da su daleko bolji dojam ostavile opatijske pričuve. Opatija najprije poravnava nakon 9 minuta nastavka. Kašiković dodaje, a Nigerijac Basit Akinola Džabita pogađa za 1-1. Samo 6 minuta kasnije crno-bijeli vode. Jedan odmjereni udarac, Orijentovi vratar nemoćan, a strijelac je Mario Kordić. Nigerijac Džabita svoj drugi, a opatijski treći gol zabija u 69. minuti. Ovaj put iskoristivši neposredno impresivnu reakciju vratara Macana. 3-1 za Opatiju.
Za 4-1 pogađa Paolo Grbac u 86. iz opatijske polukontre i nakon što je bio vješti od krimejskog stopera Dominika Mulca. Igrala se 90. kad Orijent s bijele točke smanjio je na 2-4. Prekršaj Hrmića na Dinu Šarkoviću, Mulac izvodi 11 terac i pogađa. Gol za konačni rezultat dijelo je Vala Bogolina u sudačkoj nadoknadi, koju sekundu prije nego je arbitar Marin Rožman triput otfučkao za kraj odlične prijateljske utakmice. Orijent Opatija 2-5. Pripreme traju već drugi tjedan, traju malo su teške noge. Sad se pripremamo za turnir u Dubrovu. Odigrali smo ovu sad utakmicu sa Orijentom. Utakmica je bila, ajde možemo reći, prvo igrala jedna ekipa pa druga ekipa. Orijent je u prvom dijelu bio, možemo reći, malo bolji. U drugom dijelu smo mi bili bolji i to je nekako osvrt na cijelu utakmicu. Rezultat možda nije mjerilo jer je tu puno igrača izmiješano bilo. Tako da, evo kažem, trudimo se da pokušamo da se možda vratimo u drugu ligu ako uspijemo. Imamo dobar fond igrača, imamo dosta igrača, tako da mislim da bi mogli čak i napast drugu ligu sad u ovom drugom dijelu. Utakmica sa dva lica, prvo poluvrijeme smo odigrali kvalitetno, zasluženo smo vodili, dok u drugom poluvremenu smo igrali katastrofalno i zasluženo je ekipa Opatije preokrenula rezultat. Naravno da u pripremnom razdoblju noge su teške od silnih treninga, ali to ne opravdava nonšalantnost koju smo pokazali u drugom poluvremenu, ali pripreme su i danas ćemo izvući puno situacija za analizirati, imamo puno stvari za pokazati i naravno za ispraviti. Sljedeća Orijentova pripremna utakmica na rasporedu je ove nedjelje na Rujevici i to u nogometnoj matineji od 11 sati, kada Crveni igraju protiv kombinirane momčadi Rijeke. A u srijedu će ponovno na Komenovom igralištu na Podmurvicama igrati protiv Grobničana, kojeg vodi nekadašnji Orijentov igrač i trener Predrag Strinović. Utakmica Orijent-Grobničan počet će u 15 sati. U dvorani centra Zamet od 21. do 23. siječnja održat će se turnir Europske košarkaške lige mladih, na kojem će sudjelovati 8 europskih klubova, a selekcija grada Rijeke sudjeluje s uzrastom u 15. Rijeka je domaćin Europske košarkaške lige mladih, u kojoj inače sudjeluje 180 klubova iz 25 europskih zemalja. Prisustvo, znači riječke ekipe u takvoj jednoj lizi, znači nešto ovoga što do sada nismo imali, to je jedan veliki iskorak, znači za mlade ovoga u riječkoj košarci. Za riječku će selekciju igrati dječaci 2008. godište i mlađi. Ja kao trener mogu reći da sam počašen što vodim probijam led sa ovom generacijom vođenja tako jedne velike lige. Tu stvarno nismo bili ni svjesni ni da ćemo pristupiti. Ovo je samo početak, grad i zajednica i Košarkaški savez jako puno ulaže u tu generaciju i u generacije koje su mlađe. Trener Rusmir vjeruje kako će Rijeka sljedeće sezone nastupiti s više selekcija. Pojedinci će se sigurno tu istaknut i mislim da to stvarno jedna jako, jako velika stvar koja će sa strpljenjem i još većim malo ulaganjem, zalaganjima i trenažno dati rezultata. Europska liga mladih igrat će se u centru Zamet od 21. do 23. siječnja. Riječka selekcija prvu utakmicu igra u subotu u 17 sati. I za kraj dnevnika Antonio Milošević. 31-godišnji TikToker iz Gerova u tom se svijetu našao sasvim slučajno, a sada je nominiran za najTikTok lice Zlatnog studija. Tuna Fasader, njegov neobičan i zanimljiv nadimak na TikToku, prvo je što svima privlači pažnju. S Tunom se družila Mija Lušić. Čovjek koji je u ratu izgubio testise došao je prvi radni dan na posao u državnu firmu i kaže mu šef, znaš, nama je radno vrijeme od 8 do 16, ali ti ne moraš doći do 10, pošto mi do 10 češemo. Antonio Milošević, zvijezda je TikToka, gdje je poznatiji kao Tuna Fasader, a ove godine nominiran je za najTikTok lice Zlatnog studija. Sama nominacija me jako, jako iznenadila. Vidio sam da to nekako k tome vodi u smislu velikog broja pratitelja u kratko vrijeme, u smislu velikog broja pregleda videa.
I tak to, ali ono, iznenadilo me, ja sam instalirao TikTok konkretno 31.4.2022, a nominiran sam za lice godine, za kompletnu godinu, tako da malo mi je to wow i nespreman sam malo, nisam se dočekao na noge po tom pitanju. Ej Borna, ej. Znaš ti šta dobijemo križanjem godinjaka i vage? Šta? Vaser vagu. Tuna Fasader, njegov neobičan i zanimljiv nadimak na TikToku, prvo je što svima privlači pažnju. Fasader sam po struci, to je posao kojim se bavim, a tuna je, ajmo reći, u mom selu u Gerovu, u Gorskom Kotaru. Tuna je svaki ko je Anton, Antun, Antonio, Toni, sve, svi smo mi tune, ne? Ej, Antonio, što šofer radi kad prekine sa curom? Ubaci u drugu. 31-godišnjak koji živi u Rijeci kaže kako inače nije bio ljubitelj ove vrste zabave, te se u cijeloj TikTok priči našao sasvim slučajno. Ja sam takav čovjek koji uvijek zbija neke šale, pošalice, ja sam uvijek na toj baušteli bacao neke gluposti i govorili su mi kolege, pa daj ono, stalno 8 sati si, da kažem, budala, pa iskoristi to, daj uploadaj neki video, proći će kao priča i eto, prošlo je. Hvala im na tome. Ej, Patri, molim, zašto je kolovoz u banani? Pa jer je uzrujan. Antonio trenutno na TikToku ima 125, a na Instagramu 35.000 pratitelja. Pratitelji su Hrvatska i Srbija se u postocima 20% uvijek bore, ono, foto finish je. Bosna, Sjeverna Makedonija, Slovenija, Crna Gora, Njemačka, to vjerujem da su naši ljudi koji su gore, znači Balkanci i to je to. Antonio! Hola, hermano! Čuješ, da ti dođe najzgodnija profesorica i najzgodnija doktorica, sa kojom bi izašao? S profesoricom. Zašto? Pa zato što ona uvijek kaže dajmo ponoviti gradivo, dok doktorica kaže neka sljedeći uđe. Na poslu je upoznao Bornu Šokca, 21-godišnjeg Riječanina s kojim snima svaki video i svi oni obično idu na istu foru. Borna mu postavi neko pitanje, a onda nastupa Tuna Fasader sa svojim prepoznatljivim provalama. TikTok videi nastaju iz onih svakodnevnih situacija gdje mi zbijemo neku glupost na taj neki račun što se nešto dogodi momentalno i onda ljudi, puno ljudi sad zadnje vrijeme šalje zapravo ideje. I onda kak se neka situacija dogodi, tak tu ideju koju sam pročitao dobio, sad bi ju mogli, sad je vrijeme. I to je to, to sve skupa traje 3 do 5 minuta snimanje, uploadanje, dođi Borna snimi, pitaj to je to, ja ću reći to je to. Još uvijek se nije naviknuo na to da ga ljudi zaustavljaju na ulici. Pa prepoznaju, zaustavljaju, da, ne, može toliko koliko svi misle da je to, jer nekako imam zreliju publiku, ja bih rekao da je to vjerojatno zbog samog posla kojim se bavim. Recimo statistike društvenih mreža mi pokazuju da me prate ljudi od 25 do 55 godina u mjeri od 90%. Antonio za sada odbija sve ponude za reklame, ali kaže kako bi išao u tom smjeru isključivo s potencijalnim sponzorima iz svih područja građevine. Jedino sad kad bi neka ponuda bila sa strane koja nije vezana za to, bilo bi, prihvatili bi čisto iz financijskog aspekta, to definitivno i to bi svaki lago ko to ne bi rekao, ali uvijek ćemo balansirati. Znači, ne želimo da nam profile preuzmu reklame i da se na tom temeljimo, mi svoju priču moramo voditi dalje i to je to. E, Antonio, hey. Kako svinje putuju kroz Sloveniju i Austriju? Svinjetom! Hoće li Tuna Fasader biti najtiktok lice godine, doznaćemo 28. siječnja, a glasati se može još sutra. Čuješ, kako se zove Balkanac bez auta? Nikola! I stigli smo do kraja dnevnika. Hvala što nas pratite, ugodna večer i doviđenja do sutra.